Istinu nekada nije lako probaviti, a pogotovo ako je direktno povezana s vama i vašom negativnom stranom. Vjerovali u horoskop ili ne, svaki znak se po nečemu razlikuje od drugoga. Da saznate više o ovoj temi, ostanite s nama do kraja videa. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte i podijelite video s drugima. Pišite vaše mišljenje o ovoj temi u komentarima, dajte nam prijedlog za temu novog videa i obavezno idite na subscribe kanala. Tamna strana svakog horoskopskog znaka. Provjerite kakvi ste vi. Ovan. Posesivci koji vole tlačiti podređene i iživljavati se na slabijima. Svoje pogreške ne priznaju, ali zato će redovno vaše izvlačiti iz naftalina. Misle da su glavni u svemu, a zapravo ispadaju smiješni, a fitilj im je ekstra kratak. Bik. Za sebe misle da su temeljiti, a zapravo su inertne, čudljive, cijepidlake. Tvrdoglavi do bola, često idu glavom kroz zid i zaljubljuju se preko ušiju u sve i svakoga, da bi ih to isto s treskom spustilo na zemlju. Izmišljaju probleme tamo gdje ih nema, da bi im život bio zanimljiviji. Blizanci. Neodlučni tračljivci, željni pozornosti koji će vas uvući u svoju priču toliko dobro da ćete na kraju kimati glavom samo da vas puste na miru. Stalno žele da se oko njih nešto događa, pa su nerijetko živčani i frustrirani od nemoći. Često traže sve, a ne pružaju ni devetinu toga natrag. Rak. Vječiti plačljivci i kritičari koji jedva čekaju da im pokažete mali prst ili ih pogrešno pogledate pa da vam to zamjere. Emotivno i psihički nestabilne, tempirane bombe koje bježe od problema u svoju ljušturu u koju će i vas pokušati zatočiti. Lav. Naporni, uvredljivi, podcjenjivači i dramatičari koji stalno misle da su Bogom dani, a svi drugi ne valjaju. Očekuju konstantno divljenje i da ih obožavate bez razloga, a zbog svog teškog karaktera često ostaju sami. Pravi egocentrični hvalisavci koji su zapravo nesigurni. Djevica. Bezvoljni kontrol frikovi koji bježe od emocija, analizirajući i najmanji atom svega. Pate od savršenosti u svim poljima života i vjerni su samo sebi. Zabit će vam nož u leđa, ali prije toga će tražiti povoljan trenutak, jer su mjesecima kalkulisali jeste li vrijedni njihove pažnje. Vaga. Misle da su jako načitane, a zapravo vole slušati samo ton svoga glasa i zatrpat će vas gomilom nevažnih informacija. Čudni osobenjaci koji su uz to i lijeni, samo to nikada neće priznati. Ohole i prepotentni sa smislom za nijansiranje. Škorpion. Jezivi, samosažaljevajući autodestruktivci koji su spremni gaziti preko leševa ako tako odluče. Emotivno nezrela bića koja duboko unutra traži ljubav, odanost i nekog tko će ih obožavati do kraja života. Velika su zlopamtila koja će godinama smišljati najpodliju osvetu. Strijelac. U svima traže priznanje i odobravanje jer su iskompleksirani do bola. Vole propovijedati, a sami su premazani svim mastima. Ne znaju raspolagati novcem i jedva čekaju da mogu biti na nečijoj grbači kako ne bi morali mrdnuti dupetom. Jarac. Tvrdoglavi konzervativci opsjednuti novcem, uspjehom i radom kojeg stavljaju ispred svega. Obožavaju uvijek biti u žurbi i hvaliti se kako naporno rade i poprijeko gledaju sve koji ne misle isto.
Vole zapovijedati i ljude često smatraju glupima i dosadnima. Vodolija. Buntovnik bez razloga koji odaje da je cool sa svime, a zapravo ga uopće ne zanima šta imate za reći. Misli da je poseban i neshvaćen, a u biti je lijeni sebičnjak koji je sebi uvijek na prvom mjestu. Često ostaje sam jer je nesposoban pokazati ljubav i privrženost. Ribe. Cendravi preosjetljivci koji nikada ne odrastu jer se boje suočiti i s najmanjim problemom. Prikriveni bludnici koji se neće ustručavati lagati vam zbog toga da sebe pokažu kao žrtvu ili vas zaštite od bolne istine. Kukavički depresivci podložni razno raznim porocima i uticajima drugih.